Evo, već drugi dan, ne moramo nositi maske u Pertu, pa samo da vidite kako mi lijepo ovdje uživamo. Upravo sam na jednom igralištu gdje se djeca zabavljaju, a pošto je već školsko vrijeme, tako da nema baš puno djece ovdje, ali samo da vidite kako je prekrasan dan. U stvari, danas će biti jako, jako vruće, prevruće zapravo, 37 kažu. Pa evo, samo tako da vas obavijestimo, maske ne moramo nositi i tako, hvala dragom Bogu, vidite, ljudi su sada tako slobodni i evo tamo u parku, ako možete vidjeti, lijepo se šetaju, vode svoje ljubimce. Ovo će biti samo jako, jako kratki mali video. I ja vas sve lijepo, lijepo pozdravljam. Bilo gdje se nalazite, nadam se da i vi ne morate nositi maske, ali morate poštivati zakon, jer ako ne poštivate zakon, svašta se može dogoditi. Pogotovo ako imate problema, bilo s čim, lijepo sve možete isto tako srediti, da ne dođe do nekih većih posljedica. Ja sve volim sa ljubavi. Sa ljubavi se živi, sa ljubavi se radi. I sa ljubavi ćemo završiti razne, razne probleme. Ako imate neki, možda pitanje, nešto želite me pitati, slobodno izvolite sada. Jer zapravo ne znam šta bi više vam i rekla, jer samo mi je bila želja da vam pokažem vrijeme i kako smo svi slobodni bez maski. Dječicu ne volim baš previše blizu slikat, just samo da me ne bi neko rekao off, kako Australci kažu, onda to je na brzinu, samo ovako malo. Evo, vama koji me gledate, ja vas lijepo pozdravljam. Evo vidim i mog imenjaka, Božidar Odalić. Halo svima, Ana, Marina, Kata, svima, bez obzira odakle gledate. Nelson, Jasna, svi vi, Ivica. E, tako, samo vi gledajte. Nemam vam šta puno pokazati ovdje, ali eto, tako da čujete ove kukubare. To su ti ptice ovdje u Australiji, ako ih mogu uhvatiti, ali ne mogu. Evo, evo, evo. Odleti. Ok. Aha, hi Romano. Pozdrav, draga Božice u Australiji. Drago mi je da vi ne morate više nositi maske u Njemačkoj, još moramo. Žao mi je to čut, ali znaš šta, tako je divno, jer ja sam u stvari ta što trebaš i vjerujem da trebaš poštivati zakon, ali stvarno nisam volila maske i moram priznat, nešto mi se po licu počelo pojavljivati, ali dobro, i sve će to proći. Samo da ne budem dosta, evo kukubara, pokušat ću je uhvatit. Ja moju malu unukicu danas čuvam, pa sam zato ovdje u parku. Vidiš ti kako te kukubare, možda malo naglo, prebrzo hodam. Evo, jedna je na podu. Nije, a to je, šta je ovo? To je nešto drugo. To je galeb. To nemam pojma šta je. Koja si ti ptičica, hoćeš kazat? Vidi kako je lijepa, nešto je napuhala. Ovdje razni životinjica. Ne mogu kukubaru uhvatiti. Dobro. Vidite kako ovdje sve zeleno. Baš je lijepo. Ajde, dajte mi neko pitanje. Dajte mi neku ideju o čemu da govorim. Jer stvarno nisam se pripremila. Ali dobro, ako nema pitanja, ja vas sve toplo pozdravljam. I ovako ću završiti na ovom plavom nebu australskom. I vama je zima u Europi i na drugim mjestima, ali eto, hvala Bogu, mi smo ovdje tako sretni što se tiče klime i puno toga, stvarno, Bog nas dragi čuva. Dobro, do idućih puta, želim vam sve najbolje i drugi put ću se malo bolje pripremiti, ali eto, ja sam od vas očekivala da će mi dati neko pitanje, ali ako želite nešto više znati o Pertu, o Australiji, drugi puta pošaljite mi poruke kad ovaj video završi. Ja volim odgovoriti na sve, primijetili ste, moji su komentari uvijek tu. Ne da nemam vremena, ali znate, ja se snađem kad, recimo, i kad radim i kad imam priliku, pogledam i odgovorim lijepo. Dobro, evo, topli pozdrav iz Australije i ostanite zauvijek
Znaš, stari hrvatski pozdrav, Bog i Hrvati, Bog!